Tročlani žiri u sastavu Đelo Hadžiselimović, Predrag Miki Manojlović i Branko Šemen odabrao je laureate Vukovar Film Festivala, koji u svojem natjecateljskom programu prikazuje ono najbolje od recentnog europskog filma podunavskih zemalja. Nagradu VFF-a Zlatni šlep i otkup prava za hrvatsku distribuciju za najbolji dugometražni igrani film dobila je Poza djeteta rumunjskog redatelja Kalina Petera Necera. Teška, mračna, tužna priča iz života dviju obitelji koji se isprepliču nakon tragične prometne nesreće dramatično oslikava stanje društva u kojem se radnja događa sa svim univerzalnim prepoznatljivostima današnjeg vremena. Nemoćne, ponosne skromnosti siromašnosti, bahatosti i beskrupuloznosti bogatih, manipulacije, korupcije, izdaje i pohlepe. Navode iz žirija kao objašnjenje odluke. Zlatni pak šlep za najbolji kratki igrani film i novčana nagrada od 500 eura 7. Vukovar Film Festivala pripada filmu Ljuljačka zagrobara azerbajdžanskog redatelja Elmara Imanova, nastao u njemačkoj produkciji. Dirljiva priča o ocu stolaru koji pravi mrtvačke ljesove i hendikepiranom sinu oslikava surovost vremena i prostora u kojem se događa. Naoko grubi očev odnos prema bolesnom sinu oslikava njegovu nemoć u trajnoj borbi sa životnim nedaćama, a istodobno je svakim svojim detaljem izraz očeničke ljubavi i brige za vlastito dijete, stoji u obrazloženju. Članovi žirija nisu imali laki posao, jer osim što su prikazana najbolja podunavska filmska ostvarenja, kako se Vukovar Film Festival održava pred sam kraj ljeta, dobar je dio filmova već stigao i s hipotekom neke nagrade s drugih festivala. No bile su to slatke muke. Jako sam zadovoljan. Mislim da ovaj festival iz godine u godinu raste. Ako znamo da je na prvom festivalu bilo tek 7 filmova, a danas ih je bilo tu 87, znači da ima i filmova, i dobre volje, i dobre organizacije, i što je najvažnije, ima i publike. Žiri je jednoglasno odlučio i kako je Zlatni šlep i novčanu nagradu od 1000 eura za najbolji dokumentarni film zaslužio Arsen Oremović sa svojim ostvarenjem U braku sa Švicarcem, jer se radi o otvorenom i beskompromisnom iznošenju surove istine, o neravnopravnoj borbi malih ljudi s moćnim bankama i potpunom ignoriranju države da im pritom pomogne. Film je istodobno dramatičan dokument istine i potresna slika sudbine cijelih obitelji, te će zasigurno ostati zabilježen kao trajno svjedočanstvo jednog vremena u kojem se država zaboravila brinuti o samoj sebi. Treba spomenuti kako je Oremovićev film već osvojio nagradu na Sarajevo Film Festivalu. Izuzetna čast mi je da je film dobio nagradu. Evo, nakon Sarajeva i u Vukovaru, mislim, poveznice su nažalost i više nego očite. Vukovar kao neki naš Sarajevo i mislim da ovakva jedna priča o ljudskim pravima, sad opet i u Vukovaru dobiva svoju potvrdu, doista nešto što nisam mogao ni zamisliti kada sam radio film. Na prijedlog žirija ove se godine uvela nagrada nazvana po Krsti Papiću za poseban pojedinačni doprinos svim kategorijama u hrvatskom filmu, jer je, kako kažu, Papić uvijek bio beskompromisan autor koji je s posebnim suvremenim senzibilitetom otvarao nove vidike filmskog izričaja i pomicao granice filmske forme u kategorijama igranog i dokumentarnog filma za koje je po cijelom svijetu dobijao brojne nagrade. Odlučeno je da nagrada Krsto Papić ove godine pripadne glumcu Goranu Navojcu za ulogu u filmu Visoka modna napetost Filipa Šovagovića, koji je također bio u ovogodišnjoj konkurenciji. Bio je u konkurenciji njemački film redatelja Jana Ole Gerstera, MMN-i, odnosno Oh Boy, dobitnik 6 nagrada German Film Award 2013. ali i primjerice epizoda U životu berača željeza, cijenjenog bosanskog redatelja Danisa Tanovića, koji je osvojio Srebrnog medvjeda za najboljeg glumca, nagradu žirija i nagradu ekumenskog žirija. Čisto da spomenemo samo neke od filmova. U svakom slučaju, najambicioznije izdanje festivala do sada. Kao i sve dosadašnje godine, i ove godine Vukovar Film Festival radi fascinantan program filmova. I da nema Vukovar Film Festivala, ja ne znam kako bi hrvatska javnost na neki drugi način gledala tako dobre europske filmove. Dakle, pobjednik Berlinskog festivala, drugi pobjednik, tako kažem, Berlinskog festivala, film Dani Satanovića je ovdje. Najbolji njemački film za prošlu godinu je ovdje i tako dalje. Prema tome, i ove godine kao i prethodne godine, Vukovar Film Festival nudi fascinantan program filmova. Izvrsno. Do sada najveći festival, najviše filmova, najviše lokacija, najviše publike, događanja, unatoč tome što smo prva dva dana imali loše vrijeme i kišu. Projekcije smo pomjerili u Hrvatski dom, to jest u kazalište i u Ružičkinoj kući. Te obje projekcije, oba dva dana bile su pune, tako da smo, evo, u sridu pogodili ove godine.
A zadovoljni su bili i gosti koji su u Vukovar stigli zahvaljujući nagradnoj igri Home TV-a i Kino TV-a. Bili smo oduševljeni jer smo od uvijek htjeli doći u Vukovara, nismo bili i obići grad i sve memorijalni centar i to, a plus toga što je se poklopilo sa film festivalom, još jedna plus, odlično je bila. Zahvaljujem se organizatorima, jesmo bili iznenađeni, ali bilo ono nepovjerenja ovamo tamo malo, kako će to biti, da li će biti kako je sve najavljeno, a bilo je puno bolje. Sve u svemu, ovogodišnji 7. Vukovar Film Festival prikazuje do sad rekordnih 87 filmova na čak 8 lokacija, ugostio 5 filmskih radionica, zabavio se čak 4 velika koncerta i ugostio više od 50 gostiju iz svijeta filma. Otišao je ove godine i u Ilok, na Ladenskoj manje Principovac, gdje je niknulo još jedno kino, a prema riječima organizatora, iduće bi se godine uz Ilok festival mogao proširiti i na Vinkovce ili Županju.